Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijetljepote.hr. Bez čega mladenka ne može zamisliti najvažniji dan života i svoje sudbonosno da? Odgovor je vrlo jednostavan. To je svakako vjenčanica, modna kreacija koja snove pretvara u stvarnost. Našom današnjom pričom posjetili smo salon vjenčanica HD Style na zagrebačkoj Malešnici i oduševili se brojnim raskošnim haljinama. Misao vodilja salona vjenčanica HD Style je omogućiti svim djevojkama da na svoj najvažniji dan vjenčanja, zablistaju kreacije i snova. Poslovanje temeljimo na odabiru kvalitetnih materijala i kvaliteti izrade, te suradnji s poznatim brendovima koji za naše potrebe kreiraju i proizvode modele po mjeri. Također u ponudi imamo i konfekcijske modele, a vrlo je važno istaknuti kako je na svim haljinama logotip salona vjenčanica HD Style. Vremena kada se u ormaru čuvala bakina ili mamina vjenčanica davno su iza nas, jer danas svaka mladenka želi zablistati u osobno odabranoj i posebnoj vjenčanici. Slogan salona vjenčanica HD Style neka bude samo vaša i posebna, baš kao i vi, govori više od 1000 riječi. Jedinstveni smo na tržištu jer prodajemo isključivo nove modele i kontinuirano svaka 3 mjeseca obogaćujemo postojeću ponudu novim kolekcijama i kreacijama. U konačnici to znači veći broj modela i različitih stilova i zbog toga naše potencijalne klijentice ne moraju čekati godišnje kolekcije jer svakako imaju više mogućnosti za izbor željene vjenčanice. Vjenčanica je ogledalo osjećaja mladenke, ljubavi, sreće, zanosa, nade. Iako kod odabira željene vjenčanice najčešće slušaju srce, mladenkama je od presudne važnosti svakako i trenutni trend. Cilj poslovanja salona vjenčanica HD Style je tržištu predstaviti što veći broj modela, stoga i ne čudi respektabilna brojka od čak 550 različitih kreacija u ponudi. Zbog toga često osmišljavamo najrazličitije akcije i popuste na salonski asortiman. Dakle, 3 do 4 puta tijekom godine uz sezonska sniženja organiziramo akcije kao što je primjerice bila nedavna povodom Dana zaljubljenih Valentinova, na kojoj su cijene svih salonskih modela bile snižene za čak 50%. Ljubazno i profesionalno osoblje dostupno je 24 sata dnevno, pa odnos s klijenticama često prerasta u iskreno prijateljstvo, uz pažljivo promišljanje o svim detaljima koji čine savršenu vjenčanicu. Naravno, klijentice su prepoznale kvalitetu i trud, što je i rezultiralo uspješnim poslovanjem. Naš se inovativni koncept pokazao iznimno uspješnim na tržištu, stoga vjerujemo i ulažemo u daljnji napredak. Također planiramo otvorenje još jednog salona do kraja 2016. godine i nadamo se uspješnom poslovanju i u budućnosti. Želja svake buduće mladenke svakako je poseban izgled u najsvečanijem danu života. Stoga i nije nelogično da odabir haljine zapravo predstavlja i najvažniji segment u slaganju mozaika bajkovite svadbene svečanosti. Salon vjenčanica HD Style adresa je na kojoj snovi postaju stvarnost. Za najljepše i jedinstveno sudbonosno da.